apsolutno šalje nekakve izvodničke brodove. Mi s tim nemamo ništa i nećemo imati ništa. To garantiramo. Hoće li Hrvatska slati? Ništa, ne samo da neće slati, nego dođe do eskalacije. Poluče se do zadnjeg razloga. Do zadnjeg. Znači Hrvatska neće... Do zadnjeg. To nema veze ni sa Ukrajinom, ni sa Rusijom. To ima veze sa dinamikom američke unutarnje politike. Dakle, Joe Bidena i njegove administracije koje sam podržao jedini u Europi i dalje imam razloga zašto sam to napravio, urbi je to i javno, preuzimajući određenu razinu odgovornosti. U tim odnosima i pitanjima međunarodne sigurnosti vidim jednu nekonzistentnost, u stvari opasno ponašanje. Opasno ponašanje. Dakle, ovi događaji se događaju u predstupu Moskve, glavnog grada Rusije. I aranžman koji će voditi računa o, o sigurnosnim interesima Rusije se i tekako mora naći, inače će se. Načini i modaliteti postoje da se Ukrajina sačuva kao čitava država ili 99%. Da joj se ekonomski pomogne, jer bio sam osobno prisutan i sudjelovao u radu Europskog vijeća u tim kobnim mjesecima kada se u Ukrajini nekom veličanstvenim mjesecima, nekom pučističkim, kada se mijenjala vlast u Ukrajini i kada je legalno izabrani predsjednik Janukovic, jedan muljak koji je sjedio na tri stolice, svrgnut se vlasti u državnom intervju koji je poticala i kondonirala Europska unija i prije svega Washington. Dakle, to je bio državni rezultat toga je bila okupacija Krima, za koji i neki visoki njemački zapovjednici, pazite koliko ljudi imaju duh jezik, govore neki dan da je to u stvari nešto što je tajno stanje, zapovjednik njemačke mornarice. Možete misliti šta drugi misle, ako takav čovjek neoprezno to govori. Dakle, suočeni smo sa ozbiljnom krizom, iza koje prvenstveno stoji dinamika američke unutarnje politike. Imali smo Trumpa, koji je bio snishodljiv prema Putinu do mjere da smo se pitali da li imaju nekakav kompromat, kako se to u nježnom jeziku KGB-a i FSB-a kaže, nekakve kompromitirajuće podatke protiv Trumpa. Onda je otišao Trump, kojeg su demokrati napadali da se ponaša kao dadilja prema Rusima i prema njihovoj agresivnoj politici. Država agresivna je, dakle, Putin je agresivan u državnom smislu, on nije etnonacionalist, ali je agresivan. I onda smo se pitali, dakle, ok, šta će ponuditi nova administracija? Nova administracija, pod pritiskom vlastitih jastrebova, ali sada i republikanskih jastrebova, koji su do jučer opravdavali i podržavali Trumpovu mirnu, ja bih rekao, ziherašku politiku u Moskvi, odjednom vrše nevjerojatan pritisak na Pentagon, na Bidena, zajedno sa demokratskom polutkom, da se prema Rusiji postavi čvrsto. To je kao pitanje opstanka ili propasti Restona u Virginiji, Salt Lake City, dakle, ja vidim tu dubok ruski interes. I vidim Ukrajinu. Ukrajini mi ni trenutka ne izlazi iz Ukrajina. I siguran sam da postoji način da se Ukrajini ugodi i da bude sigurna. Kao Finska, Austrija, Švedska, države koje nisu NATO-u, jer Ukrajini nije mjesto NATO-u. Hoće li došli da je... Ukrajini nije mjesto. I još jedna stvar. Kada je Ukrajina mijenjala vlast, kada je Janukovic zbačio, nakon krvavih nerada i terorizma u ulicama Kijeva, 13. na 14. godinu, onda je taj pokret koji je bio sve prije nego ili mnogo toga drugoga, a ne samo demokratski pokret. To je bio puč u kojem je ubijeno 50 ljudi, pa onda 50 ljudi, pa 70 ljudi. Priča je bila sljedeća. Ukrajina ide na zapad, s Rusijom nema šta tražiti. Unija i carinska, odnosno carinska zona sa Rusijom i drugim državama, nekim državama Sovjetskog saveza je loša za Ukrajinu. U Europskoj uniji će biti meni nekako 8 godina kasnije. Ukrajina je dalje jedna od najkorumpiranijih država na svijetu. Ukrajina je ekonomski stagna. Ukrajina nije dobila ništa od Europske unije. Gospodo, gdje su te milijarde koje smo mogli kupiti ukrajinsku lojalnost? Mir. Dakle, smiriti političku scenu, da dopustiti da ekstremisti vrše pritisak na njenu politiku. Ovo je situacija bez pravog krivca, ali sa vrlo jasnom slikom koji bi od toga mogao imati štete i zato Hrvatska o tome neće sudjelovati. To ste me pitali, to sam vam rekao jasno. U onoj mjeri u kojoj ja to mogu, to je hrvatska vlast. A Grlić Radman i Bane neka idu u Brisel i neka pjevaju Bugarije kao Nikola i Paskoje, neka veslaju. Što se tiče hrvatske vojske,